startu smo utrke Four Islands. Nakon jedne godine pauze, evo, ponovo smo u Baškoj, otkud startamo tradicionalno, sa nešto manje reduciranim brojem natjecatelja, jer se radi o brdsko-biciklističkoj utrki etapnog tipa, ali ove godine smo uspjeli dovesti elitu biciklizma. Ovdje imamo bivše olimpijske prvake, svjetske prvake, pobjednike najprestižnijih utrka u svijetu i stvarno, evo, otvaramo sezonu praktički utrka, doveli smo ih u Hrvatsku i nadamo se da ćemo imati uspješni event. Od kuda su sve natjecatelji? Natjecatelji su iz cijeloga svijeta, sa prednošću Europe ovoga puta, zato što jednostavno bilo je logistika dolaska puno lakša i na kraju dana nešto i jeftinija. Tako da smo natjecateljima iz Južne Afrike, Meksika, Novog Zelanda uspjeli prebaciti za sljedeću godinu i nadamo se da ćemo onda imati sve zemlje svijeta koje su zapravo bile i prijavile za utrku. Koliko je natjecatelja ove godine tu? Imat ćemo 200 natjecatelja, odnosno 102 para, ili točno 204 natjecatelja i natjecateljke. Danas je znači prolog. Što se vozi danas, što sljedećih dana, kuda? Danas se vozi, znači utrka ima 5 etapa, od kojih je prvi takozvani prolog. Njega koristimo u kraćoj verziji, znači nekakvih 15 km, da bi se natjecatelji poredali po brzini, zato startaju odvojeno kako bi svi imali stazu samo za sebe, bez nekakvih gužvi ili prestizanja. I sljedeći dan starta prva ruta na Krku, koja ima 70 km i vozi se kružno iz Baške do Baške. I očekivano vrijeme prvoga je negdje 2,5 sata za tih 70 km, što znači da su jako, jako brzi. Nakon toga selimo na Rab, Happy Island. Tamo standardno imamo dobru vremensku prognozu, kišu, ali to natjecatelje ne smeta, pripremljeni su za sve, izgledaju super na fotkama, tako da, evo, na Rabu vozimo 60 km, startamo u Loparu, isto je kružna ruta, vozimo njihov poznati Lekali Front, Premužić stazu i vraćamo se na rajsku plažu Loparu sa jednim finišem uz more, pjesak, tako da, evo, stvarno natjecateljima jedan experience, ne samo utrke, nego i mora, i sunca, otoka i tako dalje. Cres kasnije prelazimo sa Jadrolinijom, koji nam je ove godine super partner i omogućio nam je tu izvanrednu liniju za Cres, koja inače ne postoji. Vozimo jedinu transverzalnu rutu iz točke A u točke B ili ti iz Meraga u Osor, 75 km sa nekih 1800 visinske razlike, sa jako puno kamenja, divljih puteva. Cres je baš ono wild otok, što mi kažemo, sa puno ovaca, tako da tu je, ajmo reći, Queen stage takozvani ili Epic stage, najteži stage na utrci. I zadnji dan je Lošinj, startamo iz velikog Lošinja, sa glavnog trga, voze kružnu rutu. Lošinj ima nekakav duo karakter, ajmo reći, ili je Lungo Mare uz more, uz betonirano, ili je roki i sve kamenje. Koristimo čak i bio downhill staze koja postoji, tako da natjecatelj stvarno očekuje jedan i fizički, ali i tehnički zahtjevan teren i izazov na kraju dana. Od prve godine utrka je startala iz Baške sa velikim vjetrom u leđa od naših partnera Valamara, gdje spavamo, gdje omogućujemo nekakva noćenja u predsezoni, tako da što se toga tiče, stvarno, evo, imamo podršku od prvih dana od turističkih zajednica lokalnih, ali i nacionalne turističke zajednice. Prepoznali su projekt i pomogli su nam da dođemo na poziciju gdje smo sada. Evo, možda još samo jedno pitanje, turistički, ne nužno sportski, Krk je zanimljiv biciklistima inače, pa ovako vaš dojam jedan? Apsolutno, ne samo Krk, nego svi naši otoci od sjevernog dijela Jadrana nadalje imaju super konfiguraciju, nema tih dugih uspona kao u nekim poznatim biciklističkim destinacijama, znači puno su prilagođeni prosječnim biciklistima, a opet imaju to kamenja gdje može se naći taj tehnički izazov, tako da stvarno pružaju jedan spoj i sporta i turizma. Da se tu stvarno iskombinirati lijepih stvari, što se vidimo da se dešava već lagano, staze su već, vidi se da se nešto vozi po njima, prvi Four Islands i drugi, mi smo te staze sve morali prokrčiti i sjeći, bila, ajmo reći, dosta zarašteno sve, sad su te rute, vidi se da se vozi, ne samo mi kao biciklisti, koriste ih i planinari i trkači i
to je baš jako lijepo da se dešava taj outdoor ovdje na našim otocima. Znači, Four Islands utrka je po mnogo čemu jedinstvena, ali ima jedan specifičan detalj, tako u toj priči. Da, svi natjecatelji, baš ono nekakav highlight, ajmo reći, start sa trajekta, sa Jadrolinijinog trajekta, gdje su oni zapravo svi u tom trajektu i onda se spušta rampa, ide brodska truba i to je ono neki experience unique što Jadrolinija pruža nama i utrci, tako da stvarno to je uvijek posnimljeno na svim našim videima i uvijek natjecatelji pitaju kad ide taj start Jadrolinije i kad će oni starta s trajekta, zapravo to je jedina utrka za koju mi znamo u svijetu da starta sa trajekta. Još jedan samo detalj, jer je to nažalost sad takva situacija, da spomenemo epidemiološke mjere, pazi se, vidim na svaki detalj, nisam nikom vidjela bez maske, osim maske smo sad natjerali za potrebe snimanja da je skinuti. Je, evo, epidemiološka situacija nas je primorala da ispoštujemo sve ono što smo dogovorili sa lokalnim i civilnim stožerima. Bilo je malo teže logistički, ali smo jako sretni da smo dobili dozvolu i to je velika im zahvala i mislim da ćemo odaslati jednu super sliku jer zapravo svi gledaju nas i pitaju se zašto može Hrvatska, šta ćemo mi tu napraviti i bit ćemo jedan, nadam se, pozitivan primjer drugima da eventi na otvorenom mogu ići i da su relativno sigurni ako se poštivaju sve mjere koje su propisane od lokalnih i civilnih stožera.